Naime, evo, od jučerašnjeg dana slušali smo dosta, ja bih rekla, o zastrašujućim epidemiološkim podacima koje su naša sadašnjost, ali izgleda i budućnost kada govorimo o Alzheimerovoj demenciji. A evo, ja bih vam danas nešto htjela reći o jednom vrlo važnom i značajnom segmentu u liječenju oboljelih od Alzheimerove demencije, a to su njegovatelji, bilo profesionalni njegovatelji ili obiteljski njegovatelji, koji svakako zapravo doprinose i podnose jedan veoma značajan teret u liječenju oboljelih. Pa evo i nerijetko mnogi autori govore o tome kako su oni zapravo iskrivene žrtve oboljelih od demencije. Svakako, kada govorimo, kako sam krenula sa ovim epidemiološkim podacima koji su veoma značajni, nastavila bih i dalje sa brojkama. Ovo su podaci koje sam našla preko Alzheimer Associationa, radi se dakle o Sjedinjenim Američkim Državama, i evo gdje možete vidjeti da tijekom 2015. godine preko 18 milijuna članova obitelji proveli su više od 18 milijardi sati pružajući njegu i skrb za oboljele od Alzheimerove demencije. Kako u današnjem svijetu sve je novac i možemo onda prevesti na to koliko bi to značio, kakav bi taj doprinos bio u novčanome smislu, onda su oni izračunali da je to preko, njihova skrb i njega, preko 221 milijardu američkih dolara, a evo samo tijekom ove tekuće godine zapravo skrb za oboljele, uključujući i palijativnu skrb, iznositi će Sjedinjene Američke Države preko 236 milijardi američkih dolara. Svakako u današnjem svijetu gdje zapravo plaćeni rad je ono što se vrjednjuje, onda svakako njegovatelji, u prvom redu ovdje mislim na obiteljske njegovatelje, su žrtve utoliko što zapravo u svijetu tog plaćenog rada oni pružaju jedan neplaćeni benefit, neplaćenu korist brinući se za oboljelom. To je svakako nešto o čemu mi moramo razmišljati, jer evo opet ponovno vratimo se na brojke kojima smo jučer slušali. Mislim da postoji velika šansa da i mi ovdje danas prisutni na kongresu postanemo ili njegovatelji nekog člana naše obitelji, nekog nama bliskog poznate osobe, ili da i sami budemo oni kojima će biti potrebna pomoć i njega. Tako da svakako evo pomoć obitelji postaje jedan od prioritetnih problema. Ja bi tu malo proširila ovaj socijalni kontekst. Jučer smo imali krasno predavanje od docentice Boban o važnosti zapravo bioloških biomarkera u medicini. Onda svakako treba reći da upravo to rano prepoznavanje simptoma, rano prepoznavanje bolesti, postavljanje dijagnoze svakako iz ovog socijalnog konteksta također ima jednu veoma veliku važnost, jer poboljšava kvalitetu života ne samo oboljelih, nego onima koji o njima i skrbe. Evo ovdje jedna samo kratka definicija što to znači opterećenje, odnosno teret njegovatelja. To sam prevela sa engleskog kao caregiver burden. Tako George i suradnici govore da se radi o jednom značajno kompleksnom i multidimenzionalnom konstruktu koji svakako uključuje i fizičke i psihološke, odnosno emocionalne, društvene, ali i ove financijske, dakle, posljedice koje dožive njegovatelji, najčešće su to članovi obitelji koji skrbe za dementne bolesnike. Važno je istaknuti da dosta studija govori i o negativnim učincima koji potraju, i to se najviše govori iz ovog psihološkog aspekta, kada fizička njega zapravo prestaje, a ti negativni aspekti mogu trajati i 12 mjeseci i više. Jučer je profesor Mimica govorio o važnosti edukacije. Mislim da nekako idemo u pozitivnom smjeru, dakle da se educira o ovome problemu već i tijekom našeg dodiplomskog studija, a i kasnije. Svakako mislim da radimo na dobrome što se tiče i socijalnog interesa i socijalne, dakle, javnosti i medija. Mislim da smo tu i više nego evo dobri, pa da malo pohvalim i one koji su najzaslužniji, profesora Mimicu i suradnike.
Ovo su samo neki od rizičnih čimbenika koji mogu dovesti do opterećenja njegovatelja, dakle vidite da oni uključuju i fizičke i psihološke, ekonomske, socijalne i tako dalje. Ja ću malo danas staviti veći naglasak upravo na ovaj psihološki aspekt. Koje su to karakteristike njegovatelja koje predstavljaju zapravo značajni rizične čimbenike? To je svakako starija životna dob, loš socioekonomski status, niži stupanj obrazovanja, odnos sa oboljelim, obično su to supružnici, i zapravo način suočavanja sa stresom tijekom života. Karakteristike oboljelog koji također imaju značajan rizični čimbenik u nastanku ovog opterećenja njegovatelja je svakako stupanj kognitivnog oštećenja oboljelog od demencije, ali i velika značajna prisutnost ovih behavioralnih smetnji, pa tako jedna studija je pokazala, koja je uključivala veliki broj ispitanika, preko njih 420, kako upravo halucinacije, psihomotorni nemir te agresivno ponašanje ispitanika su bili puno značajniji kao prediktor opterećenja njegovatelja, recimo u odnosu kad su komparirali sa intenzitetom njege, funkcionalnom sposobnosti ili nekim sociodemografskim osobinama oboljelih. Ovo su rezultati jedne prošlogodišnje metaanalize Salima i suradnika koji su značili da postoji zapravo značajna prevalencija anksioznih i depresivnih smetnji kod njegovatelja. Također ono što je bilo značajno u ovoj studiji, u ovoj metaanalizi je to da su žene, supružnici oboljelih, zatim njegovatelji koji su skrbili za muške dementne pacijente bili pod značajno većim rizikom za razvitak ovih smetnji. Ovo je nekoliko zapravo recentnih studija koje pokazuju manje više slične rezultate. Vidite da postoji visoki stupanj i depresivnih i anksioznih smetnji, a one vrlo često su povezane i sa težinom bolesti i sa trajanjem bolesti i prisutnosti ovih maločas spomenutih behavioralnih smetnji. I evo sad prikaz vlastitoga, dakle, istraživanje ponukanim ovim rezultatima i zapravo uvidom iz literature. Dakle, cilj ovog istraživanja bio je ispitati učestalost anksioznih i depresivnih simptoma kod obiteljskih i profesionalnih njegovatelja, zatim ispitati povezanost demografskih i socioekonomskih čimbenika te pojavnost anksiozno-depresivnih simptoma kod obje skupine njegovatelja i ispitati da li postoje razlike u pojavnosti anksioznih i depresivnih smetnji kod obje skupine njegovatelja. Ispitivanje radilo se u jednom prospektivnom istraživanju koje je provedeno u klinici za psihijatriju Vrapče. Mi smo naše ispitanike podijelili u dvije skupine. Jedno su bili obiteljski njegovatelji, dakle članovi obitelji koji su brinuli o oboljelom koji je liječen ambulantnim putem u našoj klinici, i profesionalni njegovatelji, dakle to su bili medicinski sestre i tehničari koji su uključeni u zdravstvenu skrb. Jednih i drugih je bilo 50 u svakoj, dakle, skupini. Što se tiče kriterija uključivanja, obiteljski njegovatelji, za obiteljske njegovatelje oboljeli nije smio biti hospitaliziran unatrag 6 mjeseci. Isključeni su bili oni njegovatelji koji su imali pozitivnu psihijatrijsku anamnezu ili nekakav teži kognitivni, naravno, poremećaj. Što se tiče metoda rada, samu dijagnozu oboljelih postavio je psihijatar i na temelju MK50 kriterija. Svima je rađen test minimalne mentalne procjene koji je iznosio manje od 10, znači radilo se o ovom završnom stadiju demencije, dakle o teškoj kliničkoj slici, teškoj demenciji. Što se tiče naših mjernih instrumenata za potrebe ovog istraživanja, evo formiranje jedan upitnik o demografskim i socioekonomskim obilježjima za njegovatelje koji je bio obuhvaćao dosta podataka, bio je dosta detaljan i iscrpan, i koristili smo zapravo ovu hrvatsku verziju kliničke samoocjenske skale za mjerenje simptoma depresije i anksioznosti. Evo je ovdje ona je jedan zapravo pouzdani instrument za probir klinički značajne anksioznosti i depresije kod ove bolničke populacije. Također ona se može koristiti u evaluaciji
Liječenje ukupno se sastoji od 14 čestica, s time da 7 ih se odnosi na depresiju, a 7 ih se odnosi na anksioznost sa rasponom intenziteta zapravo smetnji od 0 gdje znači da nema smetnji do 3 kada su one zapravo i najjače. Od statističke analize, evo koristili smo, odnosno analizirana je ova razlika Hi kvadrat testom za raspodjelu ovih pojedinih kategorijskih varijabli, te test razlika u prosječnim vrijednostima pojedinih odgovora, te Pearsonov koeficijent korelacije upravo radi potvrđivanja povezanosti. I evo naših, dakle, rezultata. Ovo je prikaz samo nekih od sociodemografskih i kliničkih karakteristika kod obje skupine njegovatelja. Ako pogledate što se tiče naših obiteljskih njegovatelja, dakle prosječna životna dob je bila oko 57 godina. Veći dio su činile žene, u odnosu na muškarce, dakle žene su bile u 72% prisutne. Najveći dio, odnosno najveći broj naših ispitanika bila su djeca oboljelih, njih 60%, a 50% naših ispitanika imali su ili završenu višu školu ili zapravo fakultetsko obrazovanje. Njih 72% živjelo je u zajedničkom kućanstvu sa oboljelim, a vrijeme koje su provodili u njezi i brizi za oboljelog od Alzheimerove demencije čak iznosio 13 sati dnevno. Također naši ispitanici, njih 40%, govorili su o tome da se loše osjećaju zapravo u toj skrbi i njezi, tako da zabrinutost, ljutnju, osjećaj da zapravo ta briga koju oni rade nema nikakvog smisla su bili neki od osjećaja koji su oni najčešće iznosili zapravo i opisivali. Što se tiče profesionalnih njegovatelja, oni su bili naravno u ovoj mlađoj dobnoj skupini, dakle negdje prosječno je bilo 36 godina, isto tako veći dio su bile žene, njih 22% su bile dakle prvostupnici, odnosno prvostupnice sestrinstva, a dužina radnog staža bila je negdje prosječno 16 godina. Većina ovih sociodemografskih pokazatelja zapravo je i korelira sa pokazateljima iz ostalih istraživanja. Ovo je prikaz raspodjele rezultate na ove ljestvici anksioznosti, pa kad možete vidjeti kada usporedite obiteljske i profesionalne njegovatelje, da kod obiteljskih njegovatelja čak 60% njih iznosilo je anksiozne smetnje, odnosno anksiozne simptome, što je bilo statistički značajno u odnosu kada kompariramo ove rezultate sa profesionalnim njegovateljima. Ista stvar samo na ovoj ljestvici, dakle, depresivnih simptoma, gdje također smo dobili statistički značajnu razliku, dakle obiteljski njegovatelji sa čak 60% depresivnih simptoma u odnosu na profesionalne njegovatelje. Ovo je prikaz rezultata na obje skale, dakle na obje ljestvice i anksioznosti i depresivnosti kod profesionalnih njegovatelja s obzirom na njihovu stručnu spremu. Vidite da nema zapravo statistički značajne razlike između ovih koji su imali srednju stručnu spremu i ovi koji su bili prvostupnici, odnosno prvostupnice sestrinstva. Ovdje je pokazana korelacija između ukupnih rezultata, dakle na obje ljestvice, s obzirom na godine staža kod profesionalnih njegovatelja. Ako pogledate korelaciju između staža i ukupnog rezultata na skali koja mjeri anksioznost, ona jest pozitivna, ali nije statistički značajna u odnosu na ovu korelaciju sa simptomima depresije, gdje smo dobili statističku značajnost, što bi značilo da ovi koji su bili dulje radili, imali su dulji staž, imali su zapravo i više izražene simptome depresije. Ovdje sam vam samo prikazala neke od sociodemografskih pokazatelja za obiteljske njegovatelje na obje skale, tako možete vidjeti da socioekonomski status ili uvjeti stanovanja nisu pokazali nikakvu statistički značajnu, dakle, razliku u odnosu na ove simptome, no međutim zajednički život sa oboljelim, tu smo dobili evo statistički značajnu razliku i to samo na ovoj ljestvici koja je mjerila anksiozne smetnje, dok obrazovanje se nije pokazalo kao statistički značajno u odnosu na ovo ispitivanje.
Što se tiče zaključaka istraživanja, znači možemo reći da obiteljski njegovatelji imaju češće izražene anksiozne i depresivne smetnje u odnosu na profesionalne njegovatelje, da život sa oboljelom osobom svakako povećava razinu anksioznosti kod obiteljskih njegovatelja, viša životna dob jest rizični čimbenik za nastanak i anksioznih i depresivnih smetnji kod obiteljskih njegovatelja i duži radni staž utječe na pojavu poglavito ovih depresivnih smetnji kod njegovatelja. I evo samo za kraj, umjesto nekakvog globalnog zaključivanja, evo jedna poruka ohrabrenja svima koji rade ili sa profesionalne strane ili sa obiteljske sa oboljelim od Alzheimerove demencije. Hvala lijepo.